Liječenje tuberkuloze najbolja je preventivna mjera u sprječavanju zaraze, a ovogodišnji tjedan kojeg obilježava Crveni križ bit će pod motom Tuberkuloza je izlječiva. Entitetske organizacije Crvenog krsta Križa, Crveni krst Republike Srpske i Crveni križ Federacije Bosne i Hercegovine i Crveni krst Križ Brčko distrikta će preko aktivista i volontera na terenu provoditi zdravstvene, socijalno-humanitarne, higijensko-epidemiološke i informativno-edukativne i promotivne aktivnosti. U okviru zdravstvenih aktivnosti, u saradnji sa domovima zdravlja i nadležnim institucijama na lokalnom nivou, vršit će se pregledi stanovništva sa akcentom na ruralna mjesta, kao i područja gdje postoje žarišta tuberkuloze. Također će se intenzivirati aktivnosti kao što su organizovanje akcija dobrovoljnog davalaštva krvi, akcije mjerenja krvnog pritiska i šećera u krvi, obuke iz prve pomoći itd. U okviru socijalno-humanitarnih aktivnosti posebna pažnja će biti posvećena posjetama oboljelima od tuberkuloze koji se nalaze na bolničkom liječenju, kao i bolesnicima na kućnom liječenju i njihovim porodicama, posebno onim slabijeg imovinskog stanja, i tom prilikom će im se uručiti paketi hrane i higijene. Kroz rad 4 mobilna tima Crvenog križa u okviru ovog tjedna bit će pojačana i provedba druge faze projekta jačanja DOT strategije i unapređenje nacionalnog programa borbe protiv tuberkuloze, a čiji je cilj poboljšanje kontrole tuberkuloze kod osjetljivih skupina poput romske zajednice, siromašnih, stariji od 65, raseljenih osoba i zatvorenika. Tijekom ovih 7 dana bit će u prodaju stavljene i poštanske markice. Ja ću samo istaći da će Crveni križ Federacije Bosne i Hercegovine i da je već u stvari distribuirao 150.000 doplatnih markica u apoenima od 0,50 maraka za građanstvo, 50.000 markica za pošte, BH pošte i HP Hrvatske pošte Mostar, kao i 20.000 markica po ima 0,20 za javni gradski prijevoz. To je negdje znači preko 250.000 markica koje se distribuiraju. Ovo je nešto što je i zakona o Crvenom križu Krstu Bosne i Hercegovine omogućeno upravo da putem ove distribucije markica prikupimo određena sredstva koje će da finansiraju naše aktivnosti koje je prethodno kolegica istakla. Hođić je apelirao na sve institucije i građane da pomognu kupovinom ovih markica, te istaknuo kako pojedini prijevoznici odbijaju za sada sudjelovati u njihovoj distribuciji čime krše zakon. Ovom je prigodom promovirana i aktivnost Crvenog križa u povodu Svjetskog dana prve pomoći 14. rujna, koja će se odvijati pod motom Prva pomoć i sigurnost na cestama. Naime, godišnje u prometnim nesrećama u svijetu smrtno strada preko 1 milijun osoba, a 50 milijuna bude ih povrijeđeno. Samo u prvih 6 mjeseci ove godine u Federaciji je poginula 71 osoba, a u Republici Srpskoj njih 60. Crveni križ godišnje iz prve pomoći educira preko 10.000 mladih te oko 22.000 kandidata za polaganje vozačkog ispita te oko 500 zaposlenika. Temeljni je cilj osposobiti što više osoba za pružanje prve pomoći kako bi mogli pomoći u spašavanju ljudskih života u slučaju potrebe.